Nalazimo se dakle ispred farme Lukač u Derežanima kod Ivanić grada. Na ovoj farmi dakle moraju temeljem naloga državne inspekcije usmrtiti oko 150 tisuća kokoši nesilice nakon što je u njihovim jajima u trgovačkim centrima pronađena salmonela početkom tjedna. Trenutačno dakle inspekcijski nadzor i dalje ovdje u tvrtci nadzire tvrtku. Određeno je tvrtki, odnosno farmi Lukač, da mora ukloniti tih 150 tisuća kokoši nesilica. Oni trenutačno traže klaonicu koja će to napraviti. Naime, razgovarali smo sa direktoricom Magi Lukač koja je rekla dakle, da oni postupaju po nalogu inspekcije i trenutačno što moraju napraviti, moraju naći klaonicu koja će usmrtiti 150 tisuća kokoši. Naime, klaonice odbijaju primiti kokoši zaražene, dakle salmonelom, potencijalno zaražene salmonelom, s obzirom da su to i komercijalne klaonice koje obavljaju i klanja dakle, za druge tvrtke. Stoga se Lukač Farma obratila Ministarstvu poljoprivrede da pokuša nekako s klaonicama naći dogovor kako bi se te kokoši usmrtile. Agroproteinka će obaviti njihovo uklanjanje, to je dogovoreno, ali ona prima, dakle, lešine, ne može žive kokoši. Dakle, evo da podsjetimo, u jajima sa ove farme, u trgovačkim centrima pronađena je, dakle, salmonela. Vlasnici tvrtke su emotivno reagirali jer moraju sada ukloniti svih 150 tisuća kokoši nesilica sa ove farme i još jedne koja je udaljena 1,5 km odavdje, dakle sa dvije farme. Što to znači? 80 ljudi radi na ovoj farmi. Magi Lukač je rekla dakle, da kad kupe sad novo leglo jednodnevnih pilića treba će nekih 18 do 20 tjedana kako bi one došle dokle do uzrasta da mogu nesti jaja, što znači da će na farmi imati 20-ak tjedana bez proizvodnje. Oni su inače drugi proizvođači jaja u Hrvatskoj, proizvode 5 milijuna komada mjesečno i iako kažu još uvijek ne stignu razmišljati o veličini te materijalne štete koja će nastati zbog uklanjanja tih pilića i pojave salmonele, ona je zasigurno velika i kako će to utjecati na tvrtku još ne znaju, no postupaju sada u onome dijelu prema nalozima te državne inspekcije, a to je dakle da moraju zbrinuti te piliće, usmrtiti ih. Cijeli pogoni su već prošli po nalogu inspekcije dezinfekciju. Ovdje se primjenjuju na područjima farme te mjere, dakle epidemijske mjere prilikom ulaska i izlaska, dakle s područja farmi oba dvije. Inspekcije su i u ovom trenutku, dakle u krugu farme, vjerojatno dogovaraju dalje nekakve korake što treba. Inače, koliko je jučer, dakle jučer smo dobili i obavijesti, objavljeno i u medijima, dakle da je salmonela u jajima nađena od još jedne tvrtke. Riječ je o tvrtki Peradarstvo Gajić iz Slavonsko-brodske županije. Ono što znamo da salmonela u jajima u trgovačkim centrima nije tako česta. 2019. je bilo zadnji put prisutnost salmonela je utvrđena, a s obzirom da se evo, u nekoliko dana na jaja dvije odvojene farme u drugim dijelovima Hrvatske pojavila salmonela, a znamo da salmonela na farme ulazi najčešće preko hrane, jer se na farmama primjenjuju te određene mjere pa ne mogu doći dakle, životinje koje inače mogu dovesti salmonelu. Vjerovatno će se inspekcija sada morati tražiti nekakve zajedničke nazivnike između ove dvije firme da nije nekakav dobavljač hrane ili nešto, ali to će se sve morati vidjeti naknadno. Znači i sada tu farmu Peradarstvo Gajić iz općine Trnjani, iz mjesta Trnjani, dakle u području Slavonsko-brodska županija, očekuje isto ovo, dakle uklanjanje vjerojatno cijelog legla koki nesilica sa njihove farme. Ovdje je to 150 tisuća komada, jer su oni drugi u Hrvatskoj po proizvodnji jaja, tamo je neka manja farma, ali će to značiti i isti postupak i vrlo vjerojatno probleme za samu farmu i njezin budućnost. Dakle, razgovarali smo sa
gospođom direktoricom Magi Lukač koja upravlja. To je obiteljska firma koja postoji već duže vremena. Najnoviju farmu su otvorili, dakle, na lokaciji kilometar i pol odavdje prije nekoliko godina i farma je to, dakle, najmodernija tada bila u Hrvatskoj i upravo to što se pojavilo na području te farme koja je dosta moderna ih je dosta iznervirao. Oni su najavili da će USKOK to predati jednu prijavu sumnjajući da se tu manipulira s tim uzorcima. Predložili su čak i da se uzmu uzorci slijepi, dakle, sa pet različitih lokacija od kojih bi jedna bila odavdje i da se označe šifrom pa da onda se naprave analize tih jaja i kokoši. No i taj njihov prijedlog o kojem se još nitko nije očitovao ne bi odgodio primjenu ovih mjera koje je naložio državni inspektorat, a to je, dakle, uklanjanje tih 150.000 koki neslica u njihovo usmrćivanje. A za sada su te kokoši još uvijek ovdje na farmi izolirane i čekaju gdje će otići, dakle, da ih usmrte. Evo, rekli smo 5 miliona jaja oni proizvode mjesečno. S obzirom da 18 do 21 će trebati od dana kada počnu skupljati novo jato, to je nekakvih 3-4 mjeseca, to je 20 miliona jaja gubitak najmanje za ovu farmu kod Ivanić-Grada. Evo toliko, dakle, još uvijek treba se utvrditi način na koji je salmonela stigla na ovu farmu, na koji je način i salmonela stigla i na farmu, evo, rekli smo, peradarstva Gajića u Trnjanima u Brodsko-posavskoj županiji. To će inspekcijske službe morati utvrditi. Toliko za sada iz Ivanić-Grada.